Dvorana za sekciju već je odavno ovako prazna. Atlasi su bogati slikama, plastične makete organa spremne su za predavanje. Studenti će završiti medicinski fakultet, a praktični dio s ljudskim tijelom imat će očito na svojem prvom radnom mjestu u nekoj bolnici. Plastični preparat, niti model, niti atlas ne može vjerodostojno zamijeniti topografsku anatomiju pojedinog organa. Čovjek je ipak trodimenzionalno biće i bez obzira na svu čaroliju tehnologije, definitivno je neophodno imati i stvarno fizičko tijelo. Sada je situacija takova da mi ne možemo u Hrvatskoj naći tijela, dostatni broj tijela. Imamo nešto donacija od strane oporučitelja, međutim naravno to nema kontinuitet i nema rješenja. Rješenje problema je u uvozu koji u Hrvatskoj nije zakonski reguliran ili u doniranju, naravno bez mogućnosti ostvarivanja profita, već isključivo za potrebe edukacije studenata i specijalizanata. Naime, da su vodeći hrvatski kirurzi radili na plastičnim maketama, nikada ne bi spasili brojne ljudske živote. Sve te afere koje se javljaju u hrvatskom zdravstvu, ja sam apsolutno uvjeren da je veliki dio posljedica toga što ljudi nisu radili na humanim preparatima kad su se školovali. Stoga svi apeliraju da se problem što prije riješi, a profesor Winter nam je vrlo slikovito rekao: liječnici bez znanja anatomije su kao krtice, ruju u mraku, a iza njih ostaju humci.